što uzrokuje svrbež stopala. Svrat stopala može biti povezan s infekcijama, iritacijom kože i poremećajima kože i krvnih žila. Kao diagnostički sam po sebi, svrbež nije od velike pomoći, ali često je praćen crvenilom, lezijama i drugim znakovima koji mogu pomoći u pronalaženju dijagnoze. Liječnik opće prakse je obično prva stanica za osobu koja ima stopala svržbež, a ako je potrebna uputnica specijalistu kao što je podijetar ili dermatolog, može se dati nakon početnog ocijenjivanja bolesnika. Infekcije stopala mogu uključivati gljivične infekcije, pri čemu se najčešće javlja atletsko stopalo, zajedno s bakterijskim i parazitskim infekcijama. U stanju koje se naziva koštanom keratolizom bakterije inficiraju kožu i razvija se jak miris. Celulitis je još jedan potencijalni uzrok. Ljudi koji idu bosi na otvoreno mogu dobiti šuga, kao i infekcije s crvima i buhama za koje se zna da prodiru u stopala. Netko sa svrbežima na nogama zbog infekcije obično će primijetiti crvenilo, oticanje, loš miris, i piting ili pucanje u stopalima. U fenomenu koji se zove sindrom znojavih čarapa, mladi ljudi, obično djeca, iz nepoznatih razloga razvijaju svrbež područje crvenila i iritacije na stopalima stopala. Svrhavanje stopala također može biti uzrokovano dermatitisom, kao i psorijazom. Ova stanja mogu uzrokovati crvenilo, plikove i udarce, kao i svrab. Ponekad su bolne, osobito ako se ne liječe dulje vrijeme. U stanju koje se naziva acrvangio dermatitis, krvne žile unutar stopala rastu pretjerano, prekidajući do to krvi u stopala i uzrokujući svrbež. Drugi potencijalni uzrok svrbežnih stopala je oštećenje živaca, također poznato kao periferna neuropatija. Kada su živci na nogama ozlijeđeni, Čudniji signali o senzacijama mogu biti poslani mozgu, a neki ljudi osjećaju svrbežu nogama iako nema fiziološkog uzroka. Tretmani za svrbež stopala variraju, ovisno o temeljnom uzroku. Liječenje izvora svrbeža trebalo bi pomoći u rješavanju problema. Ako je svrbež nepodnošljiv, nekim pacijentima je korisno udariti stopala što ublaževa svrbež bez oštećivanja kože kao što je ponovljeno grebanje. Topikalne kreme također mogu pomoći, ponekad će ponovno suhoća s hidratantnom kremom značajno smanjiti svrbež. Održavanje stopala čistim i suhim također je obično od pomoći. Liječnici mogu propisati lijekove za neke pacijente, pogotovo ako se čini da svrbeš sjeća ili uzrokuje ekstremne tegobe.